evo, dragi moji, kao što znate, u prošlom videu smo vam kazali da se naša tigrica Kuki ne osjeća baš najbolje. I kao što sam obećala, jeste da ću za nekoliko dana objaviti update. Trenutno Kuki se osjeća puno bolje. Mi smo nastavili da mu dajemo vitamine kroz povrće. Konkretno ovaj put davali smo mu mrkvu. Također, ono što trebate raditi kada je vaša tigrica bolesna jeste mijenjati joj svaki dan vodu zajedno sa onim tečnim vitaminima i mineralima koje sam vam pokazala u prošlom videu. Također, općenito kod bilo koji tigrica, dakle i kada je tigrica zdrava, morate mijenjati vodu svaki dan. Ono što je potrebno još da obezbijedite svojoj tigrici kada je bolesna jeste dodatni izvor toplote i mi ćemo danas otići i kupiti našem Kukiju Spotlight. To su sijalice koje dakle griju tigricu.
Kao što vidite, našem Kokiju je već puno bolje. Počeo je i da jede iz ruke i da nam dolijeće na rame. Mi se iskreno nadamo da će Kuki u narednom periodu biti totalno zdrava tigrica, a mi ćemo nastaviti da se što bolje brinemo o njemu. Ćao! Bravo!